Poštovani gledatelji, pratite vijesti Mreže TV. Diljem zemlje prikuplja se humanitarna pomoć za stanovnike Posavine, koji su zbog poplava evakuirani na sigurnije područje. Prikupljaju se najpotrebnije namirnice i potrepštine, a brojni građani putem društvenih mreža nude smještaj obiteljima koje su zbog neviđenih poplava morale napustiti svoje domove. Jer kada se silna voda i povuče, bit će potrebni još tjedni kako bi se život na stradalim područjima normalizirao, a ljudi koje je vodena stihija otjerala u svoje uništene domove mogli vratiti. Pomoć je hitna i trenutno najpotrebnija u odjeći, posebice dječjoj, dekama, hrani, vodi i napitcima. Kutinska gradska uprava jučer je u suradnji sa Caritasom i Crvenim križom već organizirala prikupljanje pomoći, na što poziva i čelništvo županije. Ja u ime Sisačko-moslavačke županije, u ime svih suradnika i svakako u svoje osobno ime pozivam građanstvo naše županije na još jedan zajednički napor, na pomoć i djelatno iskazivanje solidarnosti. U Bjelovaru su sve udruge pokazale složnost i prikupile potrebito, dok je gradska uprava odlučila pomoći sa 20.000 kuna. Taj iznos ide iz pričuve gradonačelnika, dakle iz moje pričuve, i bit će uplaćen na žiro račun Hrvatskog crvenog križa za poplave u Hrvatskoj, za poplave u Slavoniji. Sisačko-moslavački Slavonci, koji su i sami ovoga proljeća pretrpjeli poplave, također prikupljaju pomoć. Danas do 20 sati donacije možete donijeti u novljanske prostorije Crvenog križa i na gradsku tržnicu, te u Lipovljane u dobrovoljno vatrogasno društvo. Veliki je broj ljudi organiziranih putem društvenih mreža koji su diljem zemlje spremni nesebično podijeliti svoj dom sa potpunim strancima te pomoći i na taj način.